Igrajte, igramo se, bit će vremena za sve. Nismo se mi tek tako zbunili, to zato što je tu jedna dama s nama u studiju, čisto malo da nam, da nam uljepša studio. Denis i ja smo tu uglavnom sami po cijeli dan i tako. Tužni. Nina Babić, Playing for Change. Mogu li ja to najaviti tako da se u stvari muzikom puno toga može promijeniti? Jel vam to, može vam to biti neki slogan, moto? Može. Jel ti vjeruješ u to? Ali iz dubine duše. Pa onda možeš. Stvarno. Ako ne vjeruješ, nemoj, molim. Priča nam o tom projektu. Kakav je projekat? Playing for Change. To je najljepša stvar koju je neko uspio izmisliti za mene. Uh-huh. Po mom mišljenju. Zato što je to svjetski pokret koji po svakom smislu tog pokreta donosi samo dobro i samo pozitivno, ništa negativno. I trenutno je veličine UNICEF-a i prate ga milion ljudi širom svijeta. Na svu sreću, evo, uspjeli smo ga nekako dovesti ovdje već drugu godinu. U principu riječ je o tome da na jedan dan, u jedan glas, cijeli svijet pjeva. A što znači cijeli svijet? Mislim, nije baš praktički cijeli. Ako je 50 država, možemo li zaključiti da je to cijeli svijet? Ma to je cijeli svijet. Ma to svi pjevaju. 50 država ove godine i prošle godine isto bilo 50 država, učesnica. Praktički ljudi se organizuju, naprave koncerte i sve novca što zarade ide u dobrotvorne svrhe. Bravo. Automatikom u stvari, moram da naglasim da i muzičari isto ne zarade ništa, nego isto tako kupe kartu za večernji dio programa i isto tako i oni doniraju. Tako da poklanjamo stvaralaštvo za dobrobit djece, jer sva sredstva, taj dobrotvorna svrha, to su stvari djece, adaptiranje djece i u Bosni i u PFC fondaciji koja škola je svojih 9 škola, tako da je ono... I princip je svuda isti u svih, koliko, 50 nešto zemalja, pa svi na isti način. Ili se malo razlikuje, jel? Pa mislim, imaju veći i manji koncerti. Mi smo prošle godine proglašeni koncertom godine. Uh-huh. Tako da ove godine planiramo odlično više nivo. Ali definitivno od New Yorka, Pariza, čak i u Ibici. U Ibici su isto govorili da je bilo jako, jako dobro prošle godine. Da je možda bilo i brojnije nego u Sarajevu. Uh-huh. Ali onaj, mislim, ja se šalim, ali zaista ako bi čovjek stao na moment, taj dan možeš čuti svijet kako pjeva. A svijet pjeva za promjene, za pozitivne promjene. Sada, da li muzika može donijeti stvarno promjene? Ja zaista sam optimistična, ali ja ne mogu reći da, mi ćemo sada vama da pokažemo. Ne možemo. Ne možemo mi to znati. Konkretno, moramo šta pokušati. Ćemo to pjevati? Ti si, ako se ne varam, autorca i teksta i muzike. Ja sam jazz vokal Sunday Stories. Mi smo trenutno... I nisam prepotentna i ne hvalim se. U stvari, žao mi je što smo jedini jazz vokal, jedini jazz vokalni sastav muzički. Voljela bi da nas ima više i nažalost nema. Mislim da je to zbog nedostatka medijske pažnje i nedostatka novca, jer muzikom baviti je poprilično skup hobi. U svakom slučaju to mi radimo jazz blues na svoj način, na neki punkerski način, ali ostali ljudi koji će tu biti, svirate se blues, jazz, apsolutno pop, apsolutno rock. Mislim, dosta komercijalno. Ne pravite to u ranice, jel? Ne, poenta je skroz u drugom smjeru. Poenta je pokazati ljudima da nam je apsolutno svejedno kako se zoveš, kako se prezivaš, koje su tvoje političke odabiri, opredjeljenja, koje si, ne znam, boje, jesi li crnac, možda si ti crnac u duši. Malo sam našpikao. Ma da, malo više od mene. Ne znam, seksualno opredjeljenje i tako dalje. Bilo koje razlike nas ne interesuju na taj dan, nas samo interesuje da smo svi skupa, da smo svi, da pokažemo svijetu da u stvari, kada smo ujedinjeni, da možemo najviše učiti jedni od drugih i da pokažemo svijetu da borba za ljubav se u stvari može isplatiti. To se planiralo za 19. septembra. 24. da. Prošle godine je bio 19. i nisi slučajno. Uvijek je u blizini dana mira, 21. septembar je dan mira, tako da ove godine 24. Što je simbolika? A saradnja sa Domom Bjelave? Saradnja sa Domom Bjelave je ostvarena prošle godine i od tada traje do dan danas. Mi radimo radionice sa tom djecom. Ružno bi bilo da kažem da smo to započeli kao vid eksperimenta. I jes ružno tako je to neću reći, ne govorim to. Ali Playing for Change vjeruje da on je i osnovao tih 9 škola, ali nastavlja osnivati dalje, koje oni plaćaju iz fonda i tako dalje. Te škole na neki način muzičkom edukacijom u područjima gdje nije dostupna nikakva edukacija, djecu postiču na socijaliziranje, na razmišljanje, eto, da im daju malo te ljepote i malo te ljubavi u mjestima i vremenima gdje toga nema. Jel? Mm. Tako da sam ja odlučila da mi pokušamo nešto slično raditi Domom Bjelave i već godinu dana imamo radionice sa djecom koja su na neobjašnjen način pokazala stvarno pomak. Mislim, od djece koja su, ne znam ja li ja smijem ovo govoriti javno, ali
jako smo teško imali, malo smo problem sa uspostavom neke kontrole. Ako ti dođe 15 djece i svi bacaju igračke i pokušavaju dobiti pažnju, lupa po klaviru, ja kažem nemoj stani, nemoj lupati po klaviru 1000 maraka, samo. Nemaju uopšte, nemaju osjećaj i onda smo mi s vremenom od pravljanja jastuka, pravljanja vulkana, to eksplodira, pa ne znam, stekli neko povjerenje te djece i djeca su stvarno napredovala jedni s drugima, s nama, svi komuniciramo nekako, naravno, sa vaspitačima i sve je to nekako. I to je to što radi Playing for Change, tako da nastavit ćemo rad sa radionice i sve ostalo. Mi ćemo, Nina, da pratimo sve što budete radili. Meni je ovo super priča. Htio sam još da pitam šta kažu nekako ljudi iz bližeg okruženja, ali ako ćeš mi vrlo kratko reći, pošto vam vrijeme pobježe. Ali ja ne znam pričat kratko. Moj momci su donijeli kartonsku Ninu neki dan, danas, jutros na jednu emisiju, samo ono kao, evo je, ona šuti. I tako ona potroši 20 sekundi kad je trebalo biti vrlo kratko. Moji ljudi kažu super, eto šta će reći. Ništa, hvala ti puno. Obavezno ćemo da pratimo to što radite, jer ste dobre stvari i vidimo se ponovno na ovom istom mjestu. Pa eto, možete i doći, popratiti Playing for Change. Nije, pa ja. To ću hvala, svakako. Hvala puno. Hvala.